Već duže vremena e, razmišljam i ne mogu da pronađem da li postoji jasan e, jasno izražen stav islama po pitanju reanimacije, oživljavanja i respiratora u medicini. Žena, sestra koja radi u medicini ima potrebu da zna propis u islamu, znači e, Očuvanje života je veoma bitan faktor. Sve ono što je halal i dopušteno da se uradi da bi se čovjekov život sačuvao je u islamu inšala dopušteno. Tako da reanimacija, korištenje respiratora, zašto ne bi bila doz... zašto ne bi bila dozvoljena? Suprotno, treba dokazivati ako je nešto zabranjeno. U ovom slučaju mi pokušavamo uraditi nešto što je dopušteno. Tako da ne postoji nikakav razlog zašto bi zabranili reanimaciju i zašto bi zabranili korištenje raspiratora. Svakako postoji sad jedna druga velika tema, to je kada čovjeku stavi se raspirator, koji su to slučajevi kada mu smijemo skinti više raspirator? Znači njemu raspirator pomaže da živi, kada se može sa čovjeka skinuti respirator ili ne, to je tema o kojoj već znači, islamski učenjaci ovog stoljeća 20 godina možda i više vode dileme o različitim slučajima kada da se može i kada ne može skinuti raspiratorni aparat sa čovjeka koji koji ima uslugu i živi putem tog aparata. U svakom slučaju, znači ovdje ne trebamo dokazivati da može, trebamo dokazivati ako ne može, zašto ne može? Može zato što to uzrokuje ako Bog da da se nečiji život spasi na halal i dopušten način.